vam pozdrav, dragi naši gledatelji, i ove srijede u emisiji Žene. I ovaj put imamo doista jednu izuzetnu gošću s nama. S nama je flautistica Đive Franetović-Kušelj. Odmah ćemo preći na ti, dosta dugo se poznajemo. Tako je, dobar dan. Dobro nam došla. Hvala lijepa i puno vam hvala na pozivu. Evo, imamo doista puno tema koje se nadam ćemo otvoriti tijekom večerašnje emisije. Za početak, evo, zašto flauta? Flautistica si, zašto baš taj instrument? Pa eto, mogu reći da su stvari nekako što se tiče flaute i moga umjetničkog puta sve onako dogodilo vrlo spontano i možda tako i jest najbolje kad je taj put takav. Naime, ja sam kao mala djevojčica, roditelji su predložili, bili htjela ići u muzičku školu i oduševila sam se tom idejom, ali naravno u tom momentu nisam ni znala baš za neki instrument osim za klavir, pa tako kad su mama i tata rekli da baš i nemaju neke mogućnosti za klavir, da predlažu bili flautu svirala. Na prvu sam počela čak i plakat da neću svirati tu frulu. Uspjeli smo uvjeriti da pođem u muzičku, prvo da se upoznam s instrumentom, s profesorom, da vidimo uopće kako to sve funkcionira, izgleda, i od tog prvog sata je zaista to bila ljubav na prvi pogled, jer ja sam ton dobila odmah na prvom satu, odmah sam nekako klikla sa mojim profesorom Jakovom Kakaridžijem i kako je bilo tad, ta ljubav je jednaka i sad. Eto, sasvim slučajno zapravo. Sasvim slučajno, da, kroz neko moje školovanje, osnovno, a kasnije i srednjoškolsko obrazovanje, se flauta uvijek protezala, dakle kad sam bila na onoj granici ili u osmom razredu što upisati dalje, nisam bila sigurna da li je to neki moj odabir konačni. Prema tome što sam bila odličan učenik, onda sam nastavila ići u dvije škole. Upisala sam gimnaziju Dubrovnik i umjetničku školu Luke Sorkočevića. Pa eto, mogu reći da sam se tek tamo negdje kraj trećeg srednjeg odlučila da je akademija moj prvi izbor. Iako gimnazija mi je dala jednu drugu dimenziju, drugu širinu i zaista nekako podjednako sam rado pohađala obje škole, što nije baš bilo jednostavno u tom trenutku, u tim godinama kad krenu izlasti, društvo, i bilo je razno raznih kriza. Ali i u tom momentu sam imala veliku sreću da sam imala razumijevanje profesora iz jedne i iz druge škole. Moja razrednica u gimnaziji također je bila iz muzičke obitelji i uvijek me puštala na razne probe, na razne koncerte, natjecanja, gostovanja i tako dalje. Isto tako u muzičkoj su imali razumijevanje za velik broj obaveza u gimnaziji, pa eto, zaista svim mojim profesorima velika zahvala zbog toga, jer sigurno danas se ne bi mogla baviti ovim čime se bavim da nije bilo njihovog razumijevanja. Isto tako velike podrške mojih roditelja, bez kojih isto ničega ovoga ne bi sad moglo biti. Moram naglasiti da u niti jednom trenutku nisu me niti pitali jesam li kad vježbala. Znači, to je baš ono bio moj poriv i moj izbor da sviram. Mislim da su bili na svim mojim koncertima, znači uvijek podrška, podrška i podrška. Tako da je to jako važno. U mojoj obitelji niko nije profesionalno u glazbi osim mene. I eto, onda iza toga je slijedio prijemni na Zagrebačkoj akademiji, gdje sam diplomirala, a kasnije i magistrirala u klasi profesorice Marine Novak. Ali dakle, ovo je bitno. Mora biti taj voljni moment, ništa se ne može forsirati. Tako je, to zaista, ako sam ne želiš, ako te to zaista navuče jako da sam to hoćeš, onda nekako glazba mora biti radost, mora biti veselje i onako dubok jedan osjećaj zaista za profesionalni put u tom smjeru. Nekako klavir, gitara su oni instrumenti koji većina mladih želi i odabire. Što je s flautom? Pa evo, Bogu hvala, nekako u našoj školi imamo dosta veliki interes. Nas smo dvije profesorice na školi i također imamo svoj područni odjel u Cavtatu. Tako da što se tiče flaute, evo, hvala Bogu, imamo prepune satnice trenutno.
Ali upravo zahvaljujući tom instrumentu proputovala si cijelim svijetom, doista svirala u brojnim koncertnim dvoranama. Ja ću odmah započeti zapravo s onim snom kojeg si ostvarila kad si imala samo 24 godine. Da. Na svoj rođendan svirala si u Carnegie Hall u New Yorku. Da. Kako je uopće došlo do toga? Evo, isto kad kažete, ste naježim i nekad ne mogu ni svojim ušima vjerovati da sam to zaista ostvarila, pogotovo u tako mladoj dobi, jer nije baš jednostavno. Naravno, a pogotovo kad ti se taj koncert dogodi na tvoj vlastiti rođendan. Sjećam se pokojnog maestra Abada, pošto je moj rođendan 3.3., a godina kad sam svirala u Njujorku je bila 3.3., 2.3., pa je stalno spominjao 03, 03, 03, tako da je baš nekako sudbinski se dogodilo, a to je bio slijed osvojenih međunarodnih natjecanja u Italiji. Prvo koje je bila Audi Mozart u Roveretu, i za toga je slijedila Ibla Grand Prize na Siciliji, u sicilijanskoj Raguzi, jeli gradu prijatelju. I kao za najbolju izvedbu Mozartovog koncerta sam dobila nagradni koncert u Carnegie Hallu, koji se tad ostvario na moj rođendan. I prvi susret s Amerikom je bio taj New York i Carnegie Hall. I bilo je sve na vrlo visokoj razini, jer je bilo pod pokroviteljstvom Lady Devi Sukarno, ona je bila princeza Indonezije, tako da i ona sama prisustvovala koncertu i zaista je bila velika organizacija, mislim i ova zaštitarska, s obzirom na njezinu prisutnost. I te godine moj brat išao sa mnom. Ovo što si rekla, flauta je ta koja me vodi po svijetu, i to zaista jest tako. Ali evo, nekako se toliko spontano u mojoj karijeri sve to događa da sam išla planirati ovako, mislim da se ne bi moglo isplanirati baš na ovaj način. To mi je naravno otvorilo mogućnost za druge suradnje, druge turneje. Ja sam još imala priliku i prezentirati hrvatske skladatelje za flautu na 4 velika državna američka fakulteta, univerzitija, na koji sam dobila poziv od flautistice doktorice Susan Lord, i također u San Diego na velikom Flute National Conventionu. Misliš da si tada s 24 godine uopće mogla biti svjesna onoga što ti se događalo? Misliš da bi sada imala još i veću tremu? Pa znate što, ja pristupam svakom koncertu, bio on neki manjeg obima ili ovako poznajte dvore, nekako na isti način. I ta trema je uvijek poticajna, koja te gura, koja ti u stvari neka vrsta odgovornosti da daš najbolje u tom trenutku od sebe što možeš. U tom trenutku nisam željela razmišljati da sam u Carnegie Hallu. A zaista mogu vam ispričati jednu anegdotu koja se dogodila baš prilikom koncerta u New Yorku. Znači, ja sam na dan sam koncerta imala probu sa svojim pijanistom. Međutim, taksist je nekako krivo shvatio adresu na koju me treba odvesti i odveo me u potpuno drugi dio grada. Tako da, nažalost, probu sam propustila, a zamalo sam zbog tog prometnog kolapsa i zakasnila na sam koncert. Tako sam došla u zadnji tren. Ali sjećam se, taksist koji me vozio je rekao, a li vi idete slušat koncert u Carnegie Hall ili svirat? Pa kad sam rekla da idem svirat, onda je rekao, pa vi ćete sigurno jednog dana biti poznati, pa molim vas, potpišite mi se na ovaj račun. I tog trenutka je uzeo, imao je blok flautu sebi sa strane u autu, i uzeo je ovako svira blok flautu, a laktovima voziti, onako da, da imam priredni neki koncert. Ali evo, to su neke stvari koje se zaista onako sjećaš do dugo u životu. Kasnije je bio bila jedan domjenak, zabava, na kojoj je bio i njujorški gradonačelnik tadašnji. Tako je, gradonačelnik, kažem vam, vrlo, vrlo visoka razina organizacije, i klub Le Circle, gdje inače američki predsjednici imaju te svoje večere i za te visoke uzvanike. Ono što ste me pitali, da li sam bila svjesna, pa nekako, naravno da sam znala za Carnegie Hall, i uvijek nekako kao glazbenik želiš svirati u tim velikim dvoranama, ali to ti daje jednu vrstu odgovornosti, jer nekako kao ostvariš taj san, a tako mlad, mislim, treba, ne sviraš samo za taj san, ali trebaš i dalje iza toga održavati tu razinu koju si dosegao, što evo nije baš jednostavno. Hvala Bogu, ja sam u tome već 20 godina i jako volim svirati, jako volim stvarati sa svojim kolegama u raznim komornim sastavima,
u suradnji sa Dubrovačkim simfonijskim orkestrom i naravno svim ovim nekim svjetskim turnejama. Samo da ne zaboravim svakako naglasiti moj voljeni kvartet Sorkočević s kojim sviram u Crkvici Svetog Spasa i s kojim također idem na turneje. I evo, mislim, uz pedagoški rad nisam zapustila i ovaj svirački, a nije jednostavno jer iziskuje baš veliko odricanje, samodisciplinu i puno vježbanja za održavati tu razinu koja je bila evo i prije 20 godina. Teško je to pustiti. Kako umjetnici žive diljem Europe i svijeta? Vjerujem da si sad dobila i tu perspektivu. Uvijek nekako mislimo da je vanka puno bolje, puno lakše. Jeli? Pa nekako ja sam uvijek, mene su moji roditelji odgojili da volim svoju domovinu i ja nisam uvijek, oni kažu nisi iz bilo kojeg grada, iz Dubrovnika, si iz najljepšeg grada na svijetu i zaista tako mislim da jest. I drago mi je da sam proputovala svijet, pa da možda nemam nekih iluzija da svugdje cvatu ruže i da je svugdje bolje nego ovdje. Nekako, pogotovo u današnje doba kad je sve povezano internetski, kad je svijet zaista ono jedno veliko globalno selo, onda sam odabrala živjeti tamo gdje mi je najljepše, a to je uz more, uz moju obitelj, uz svoje gnijezdo obiteljsko u Cavtatu i rad u Dubrovniku. Isto tako ne se, kako bi rekla, ono, ograniči samo sa tim lokalnim, nego uvijek raditi na sebi da možeš sudjelovati na bilo kojim svjetskim događanjima, turnejama i svemu što mi se u konačnici pruža. Ali evo, i svi drugi koji dođu u Dubrovnik uvijek budu oduševljeni. S druge strane, ja budem uvijek presretna da mogu nekako svojim koncertnima, sviranjem i kroz hrvatske skladatelje promovirati svoju domovinu i također Dubrovnik i dubrovačke skladatelje u svemu tome. Ali upravo kao što si rekla, dođe svijet i k nama, brojni svjetski poznati umjetnici su bili tu, imali svoje koncerte. Prisjetit ćemo se festivala Julian Racklin and Friends. Julian Racklin, Miša Majski, da. Sir Roger Moore. Tako je. To je bio prekrasan koncert. Mislim, stvarno, sa tako vrhunskim glazbenicima. Imali smo probe tada u hotelu Imperial Hilton. Pa se sjećam kad sam isto ušla u tu dvoranu gdje smo imali probu da je tu Miša Majski kraj mene i tako svi ovi ostali, Roger Moore, njegova supruga. Svirali smo Karneval životinja, tako da je Roger Moore u tom momentu bio narator. Prekrasan osjećaj. Baš. A toliko što su ti ljudi, imamo še što su veći velikani, da su to jednostavni, pristupačni, normalni, baš ti onako napune ti dušu i energiju ti daju i daju ti podršku u svemu tome. Znam da si jednom prilikom rekla kako je divno kada si nastupala, čini mi se, po Italiji, kako na te generalne probe uvijek dođe mnogobrojna publika. Mm-hmm. One su otvorene za javnost. Mm-hmm. Nedostajete li možda što to nije tako i kod nas? Pa evo, ja se nadam da će se to moći ostvariti u smislu da ipak dobijemo neku koncertnu dvoranu gdje možemo primiti veliki broj ljudi. Ja tog momenta kad sam u Milanu svirala u Teatru del Verme, to je dvorana od nekih 1500 do 2000 mjesta. Mislim, ti kad dođeš na svoju generalnu, ja to tad nisam znala taj podatak da će biti otvorenog tipa, ali kad sam došla, zaista mi iznenadio gromoglasni pljesak, pa sam se sama iznenadila što je sad ovo. Ali oni te jutarnje termine generalnih proba baš rade otvoreno da bi bilo edukativnog tipa. Nekad to bude za škole, nekad bude za fakulteta, nekad bude za umirovljenike, tako da jednostavno baš mislim da je odličan vid edukacije publike. Na kratko ćemo se odmoriti. Poštovani gledatelji, ostanite s nama. Dragi naši gledatelji, dobro nam došli u Žene. Naša gošća večeras je Džive Franetović-Kušelj. Džive, evo, pričali smo o tvojoj karijeri koja je doista obilovala brojnim poznatim koncertima. Vjerujem da će tako biti još za dugo vremena. No, međutim, u sve to si pedagog, čak si nagrađena i Oskarom znanja za svoj rad. U tom trenutku, kakav je bio osjećaj? Velika. Da, ja sam profesorica, profesor savjetnik flaute i komorne glazbe, ujedno i pročelnica Puhačkog odjela Umjetničke škole Luke Sorkočevića. Evo već 20 godina u pedagoškom radu.
Pa nekako trudim se svojim učenicima prvenstveno prenijeti ljubav prema glazbi. Jer mislim da je to nekako najvažnije. Imamo sreću, mi koji radimo u umjetničkoj školi, da imamo individualan pristup radu. Znači, profesor i džak su jedan na jedan. Neke učenike koji nastavljaju srednju školu vodimo doslovno do one najmanje dobi, do njihove mature. Evo, ja imam učenice koje sad su maturantice i u mene sviraju već 10 godina. Tako da je to jedan ipak drugačiji odnos profesor-džak, malo više prijateljski, iako uvijek mora postojati ona granica, jeli, profesora i učenika. Komorna glazba je moja velika, velika ljubav, pa nekako uvijek imam i puno tih komornih sastava koje radim u školi. 2018. je možda bila najuspješnija, evo kad spominjete te Oskare znanja, jer sam u stvari dobila, moji učenici su osvojili dva Oskara znanja, znači jedan sastav u osnovnoj školi, a drugi sastav u srednjoj. Što vam to znači? To je državno natjecanje koje je organizirano u društvu, od društva hrvatskih glazbenih i plesnih pedagoga, naše državno najjače natjecanje, gdje taj sastav je osvojio najveći broj bodova. Znači, prvi u državi su ovi bili u osnovnoj školi, ovi u srednjoj i nekako, mislim, veliki ponos i čast, jer glazba je stvar trenutka, momenta, možeš ti pripremiti najbolje, ali u tom trenutku oni moraju dati najbolje ono što su pokupili i skoncentrira se da to zaista bude, eto, te godine se dogodilo da to je bilo to i tako od godine, dvije godine prije također još jedan Oskar, znamo, tako da... Puno faktora nekako zapravo ne, utječe. Ne radimo nikad u smislu da bi dobili Oskara, nego radiš da im prineseš tu ljubav i kad se puno toga poklopi i kad se ovakav rezultat dogodi, onda zaista si presretan i ponosan. Puno više zapravo ste od njihove profesorice. Tako u različitim... Nekad, mislim, nekad mi se para da ono, više s njima putujem nego sa svojom vlastitom djecom. I isto tako da prođemo sve te faze njihovog odrastanja, povjeravaju nam se možda neke stvari, znamo možda više nego i roditelji, ali uvijek neka red, rad i disciplina mora postojati. Ali vjerujem kada hodaš hodnicima muzičke škole da se često puta prisjetiš i svojih tinejdžerskih dana, vjerujem da tada nisi vjerovala da ćeš jednog dana upravo tu predavati. Pa eto, stvarno je tako, nisam mogla očekivati, mene su kroz to moje obrazovanje interesirali i neke druge znanosti u smislu biokemije, molekularne biologije, išla sam na prijemni iz farmacije i tako nekako. Ko je znao da će se ovo ovako poklopiti? Mislim, jednostavno mogu moment kad sam ja vidjela da sam prošla prijemni na Zagrebačkoj akademiji, niko nije bio sretniji od mene. I znam da, i tako iz koncerta u koncert, iz rada u pedagogiji i u svim nastupima sa mojim kolegama, nekako, baš nekako ljubav je ta koja te vodi. E, ono što je dobro kod našeg sustava obrazovanja je da upravo od malih nogu zapravo možemo se priključiti muzičkim školama, pa već u osnovnoj školi, raditi na svom talentu, otkrivati ga. Vanka je to isto drukčije. Tako je, skroz je drukčije. Ja uvijek kažem trebamo čuvati ovo što imamo. Pogotovo naša škola je velika obimom. Ona zaista ima svoj glazbeni dio, slikarski dio, baletni dio. Odnedavno imamo i otvorenu srednju baletnu školu i taj opće obrazovni dio. Mislim, stvarno je veliko blago ta naša škola i općenito taj vid školstva muzičkog u Hrvatskoj, jer mene je u stvari zaprepastilo kad sam bila u Americi, pa sam shvatila da nemaju te osnovne škole, da je sve na principu nekih privatnih lekcija, da jako puno košta, da možda nema ni Ministarstvo kulture koje potiče raznorazne koncerte, pa i u Europi isto tako, u Italiji, isto tek od nekog koleđa stasate, a prije toga roditelji dosta plaćaju te lekcije, ovo je više ovaj model, ruski sistem školovanja muzičkog, ali koji je zaista fantastičan. Tako da, evo, nadam se da će ostati i opstat, da se neće ništa mijenja u tom pogledu. Sve je nekako obilježila glazba u tvom životu, Džive, pa eto, i suprug je također glazbenik, trubač. Yes. Eto, kako to izgleda kad pa evo, su umjetnici, ja ne mogu zamisliti da moj suprug nije, da mi nije glazbenik. Mislim, to je jedno, kao prvo, podrška, velika podrška. Kao drugo, veliko razumijevanje. Jer znate što, neka probe budu do kasno u noć, koncerti također, u podne ponoća, bude dosta neuredno onako što se tiče rasporeda. Kad imaš doma podršku i razumijevanje, kao što onda bilo od roditelja, to je tako sad od njega i isto tako s moje strane prema njemu, onda nema nikakvog problema. Mislim, zaista nekako rastemo skupa, imamo zajedničke teme.
jedino ono što kad me neki pitaju, a beče su vas doma stalno pjeva i svira. Pa šta to htjela pitat? Mi vam najviše volimo tišinu kad dođemo doma, jer vada je toliko tih zvukova u nama. Mislim, vježbamo naravno, ali vježbanje nije baš ugodno za slušati. Tako da, ono, uvijek gasi televiziju, gasi frižider, zuji i takve neke stvari. Trebamo malo i tišine. Tako da nam baš nekako treba tišine. Ovaj. Što se tiče djece, naravno da rastu skupa u tom okružju, sve skupa. Moj muž je i voditelj Cavtatske limene glazbe, a zajedno smo sa kolegicom Stefani Grbić i voditelji umjetničke organizacije Konavlart i festivala Glazba i riječ, jer na neki način svom kraju u kojem živimo želimo pridonijeti ono nešto znanje što smo skupili i obogatiti i tu kulturnu ponudu toga kraja. Znači, dobro si se snašla i to je bilo moje sljedeće pitanje iz Lapada u Cavtat, ako sam u pravu. Smo to vjerne u Cavtat. Pa da, Cavtatska nevjesta sam. I tamo sam svila to svoje obiteljsko gnjezdo. Cavtat je prekrasan gradić i ono, moja djeca pripadaju tamo, rođena su tamo. Oni vole Cavtat kao što ja volim Dubrovnik, recimo, mislim. Oni su djetinjstvo proveli isto kao što sam ja nekad u gradu provodila. Nažalost, sad kad dođe na Montovirnu ne vidim toliko djece, puno toga se izgradilo, puno je prometa, ne vidim tu djecu kao što smo, nas je bilo 20 na ulici u raznoraznim igrama. Moja djeca to kroz Cavtat su isto imala, velika društva, puno prijatelja, tu jednu slobodu. U Cavtatu imaju nona i nonu, u gradu imaju babu i djeda, tako da nekako dosta smo obiteljski povezani. Mislim, meni osobno je jako važna ta blizina i roditelja i te povezanosti unučadi sa njima. I eto, ono što, jedino što mi ono teško pada je ta vožnja, moram priznat. Cavtat grad, pogotovo evo, kroz ovo ljeto, dok sam imala puno probi na ljetnim igrama, trebalo je svaki dan u grad dolaziti, mislim po sat i po vremena bi mi uzimalo, recimo, taj dio bi voljela da mogu nekako rasteretiti, ali hvala Bog, treba se žrtvovati za nešto lijepo. Ali evo, kao što vidim, voliš taj koncept šire obitelji, ne samo uže, kako obožavam. Nas ova vremena zapravo odgajaju. Mi vam ne propuštamo niti jednu priliku za obiteljskim druženjima i od malena djeca rastu sa tim, slave se rođendan i imendan i godišnjice i svaka prilika se nađe za neko zajedničko druženje. Moja oba brata su u Zagrebu, Ivanov brat je u Zagrebu, ali oni kroz ljeto dođu pa nekako se ljeti više družimo, a ovo sa bakama i djedovima je na nekako većoj, dužoj distanci. Djeca su sad 16-13 godina, sviraju li nešto? Kod djece je teški pubertet i nije baš jednostavno u toj tineđerskoj dobi. Petar je završio osnovnu glazbenu i svirao u lemnoj glazbi, a Luči je samo 3 godine violončela završila. Ona se više našla u plesu i u likovnoj umjetnosti, tako da mislim ničim ne želim forsirati. Kao što mene moji nisu forsirali, tako će i oni odabrati dalje svoj put i ono u čemu su oni najbolje osjećaju. Zapravo počeli smo priču s Carnegie Hallom kada si imala 24 godine. Sada smo obje u 40-ima, ne znamo kako se to dogodilo, ali jest. Što ti se čini? Imaš li još puno toga za dati u vremenu pred sobom? Pa ideja nikad ne fali. Ono što mene sad u nekoj, kako što vam već rekla, ne volim nešto puno planirati. U sa vrlo skoroj budućnosti, pred Božić, me očekuje jedan koncert u Rimu sa kolegicom Stefani Grbić i sopranisticom Nikolinom Pinko. Pa nekako se veselimo tome, a do tada je najvjerojatnije ćemo sudjelovati na komornom natjecanju, državnom i regionalnom i državnom natjecanju u Hrvatskoj sa đacima. I eto, toliko ono za te neke sadašnje planove. Dakle, radno, i dalje. Radno, tako je. Mislim, evo, ovo ljeto sam svirala i solistički na Dubrovačkim ljetnim igrama, što je također isto ostvarenje jednoga sna, jer 20 godina već tu djelujem, pa evo, ostvarila se, pružila se i ta mogućnost i zahvalna sam vodstvu igara na pozivu.
A nekako uvijek kroz svoj rad gledam da to bude malo nekih širih pogleda, pa kao što sam već rekla, promoviranje tih naših hrvatskih skladatelja. Ovom prilikom sam odabrala Petra Ozgijana, koji je naš dubrovački skladatelj i koji ove godine je obljetnica njegov, 90. obljetnica njegovog rođenja. A mogu reći da nekako malo su njegova djela možda i bila zaboravljena, pa evo nekako ta misija te kulturne baštine neka ide i dalje i evo, ideja ne fali svakako. Žive, puno ti hvala što si bila naša gošća. Hvala vama na pozivu. Dragi naši gledatelji, hvala i vama, vidimo se ponovno za 7 dana. Doviđenja.